stigli su splitski bili jutros u 10 sati na stadionu Lapad, gdje ih je dočekalo stotinjak najvjernijih navijača. Pod trenerskom palicom Jensa Gustafsona odradili su prvi od dva zakazana treninga uoči sutrašnje prijateljske utakmice na grudi. Sinoć je delegacija iz Splita stigla u Dubrovnik, a predsjednik Lukša Jakobušić, koji je glavni krivac za erupciju oduševljenja svih navijača bijelih iz Dubrovnika, ističe: ono što mi je drago bilo vidjeti moje prijatelje s kojima sam putovao na utakmice, s kojima sam u stvari išao na sva gostovanja, tako da meni je to bilo posebno drago i radi njih, ali malo smo htjeli da Hajdukovci, ovi koji sad igraju, ali svi ovi koji su u stožeru, da vide što znači ljubav prema klubu, ali ljubav Dubrovnika prema Hajduku, koja je uvijek bila velika, a sad je posebno zato što smo bili cijelo vrijeme peti, a sad smo četvrti. Sad oni mogu dojmiti u stvari što će se dogoditi kad budemo blizu, kad bude trofej. Jakobušić je istaknuo kako je ovo odličan ulazak u sezonu. Bili su u Postirama, a plan je nakon Dubrovnika otići u Jelsu i Makarsku. Tako da ovo je jedno putovanje koje iz Splita kreće, a de facto ulazak u novu sezonu u Dubrovniku, i mislim da ima tu puno simbolike. Ako nešto želiš, trebaš puno toga žrtvovati, rekao između ostalog Jakobušić, te se osvrnuo na njegovu ulogu u Juga i sada u Hajduku. Ako nešto želiš, moraš puno toga žrtvovati. Ja sam i u Juga puno žrtvovao i prve dvije godine su bile možda najteže. I tu sam puno falivao i napravio puno grešaka. Ali onda iza toga su došli uspjesi. To je nekako donijelo neki visibility, što je neobično da iz vaterpola ideš u nogomet, ali evo, dovelo me tu. Tako mislim da je isti put, puno žrtvovanja, puno rada, i to ne znači da ćeš uspjeti. Ali Jug je baza, Jug je ono što pokušavam prenijeti ovamo, i tu jednu energiju, ljubav koju mi imamo prema svom klubu, koji se može osjetiti u Zadru kod košarci i koja je na entu potenciju Splitu s Hajdukom. Dodao je aktualni predsjednik kako je u Hajduku veći izazov nego u Juga, jer se na titulu čeka više od 10 godina. Bilo nam je cilj zaustaviti pad, koji je bio baš jedan ozbiljan pad. Mislim da smo se stabilizirali, a ova ljubav i ova energija, gdje kad sam pitao navijače, pa zašto takav doček četvrti, sam govorio, ne, ovo je doček za ulazak u sljedeću sezonu. Znači, vratili smo nadu, to je bitno. Hajduk će sutra veličati proslavu 100. rođendana hrvatskog nogometnog kluba Slaven Gruda, a njihova prijateljska utakmica počinje od 17 sati. Navijačima je ulaz dozvoljen, a prema službenim informacijama iz splitskog kluba, cijela delegacija Hajduka kupit će ulaznice kako bi još više pomogli 100-godišnjaku iz Grude.